Molitva Presvetoj Djevici za crkvu. Presveta Djevice, Majko Kristova i Majko Crkve, s radošću i divljenjem zajedno s tobom pjevamo Magnifikat, tvoju pjesmu ljubavi i zahvale. Bogu, čije je milosrđe od koljena do koljena, zahvaljujemo zajedno s tobom na veličanstvenom pozivu katolicima svijeta, jer im je povjerio tako veličanstveno poslanje u svekolikim oblicima, pozivajući svakoga od njih po imenu na život u zajedništvu ljubavi i svetosti s njim, u bratskom jedinstvu velike obitelji djece Božje, šaljući ih da nose svjetlo Kristovo i da po svom evanđeoskom životu oganj Duha Svetoga raspiruju po cijelome svijetu. Djevice, pjevajući Magnifikat, napuni im srce zahvalnošću i oduševljenjem za taj poziv i to poslanje. Djevice Majko, vodi nas i podupiri da zauvijek živimo kao istinski sinovi i kćeri crkve, tvojega sina i pridonosimo učvršćivanju civilizacije pravde i ljubavi na zemlji u skladu s voljom Božjom i na njegovu čast. Amen.